Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, dobrodošli na Instrukcije TV. Nakon što smo u prethodnoj nastavnoj jedinici naučili kako dijeliti decimalne brojeve prirodnim brojevima, sad ćemo naučiti kako ih dijeliti decimalnim brojevima, dakle dijeljenje decimalnih brojeva. Imaćemo zadatak za učenike i roditelje, malo pripreme za natjecanje i za kraj domaća zadaća. Krenimo redom. Prvo ćemo krenuti s prirodnim brojevima jer mi to znamo. 420 podijeljeno sa 70. 7 puta 6 bi bilo 42, znači 70 puta 6 je 420, dakle 420 dijeljeno 70 je upravo 6. Malo da ponovimo još jednom nazive. Broj kojeg dijelimo zove se dijeljenik. Broj s kojim dijelimo je dijelitelj, a rezultat dijeljenja je količnik ili kvocijent. Koliko je 42 dijeljeno 7? Pa to smo malo prije rekli, isto 6. Pogledajmo, usporedimo zadatke A i B. Rezultat je isti. Samo smo dijeljenika podijelili s 10 i dijelitelja također podijelili s 10. Količnik ili kvocijent je isti. Što smo dalje sad učinili u C zadatku? 4,2 desetinke podijeljeno 0,7 desetinki. Opet smo dijeljenika podijelili s 10. Znamo kako smo dijelili s 10. Kad neki broj dijelimo s 10, znači da se decimalna točka pomiče za jedno mjesto u lijevo. 40 dijeljeno 10 bi bilo 4, znači 42 dijeljeno 10 je 4,2 desetinke. Zašto? Jer decimalna točka prirodnog broja je tu na kraju. Pomiče se za jedno mjesto u lijevo, to je to. Isto tako, 7 kad podijelimo s 10, to već znamo od prije, dobijemo, znači decimalna točka se pomiče, bila je desna od sedmice, sad je lijevo, dobijemo 0,7 desetinki. Dakle, opet smo i dijeljenik podijelili s 10 i dijelitelj podijelili s 10, pa bi rezultat trebao biti 6. I zaista je 6. I sad ću vam reći kako, koji je to princip računanja. Dakle, vidjeli smo. Ako i dijeljenika i dijelitelja pomnožimo s istim brojem, količnik je isti. Evo još jedan primjer. Znamo da je 8 dijeljeno 4 jednako je 2, ali ako i dijeljenika i dijelitelja pomnožim sa 10, dobit ćemo 80 podijeljeno sa 40, opet ćemo dobiti 2. I kod dijeljenja u kojem dijelitelj je decimalan broj, mi ćemo i dijeljenika i dijelitelja pomnožiti sa 10, 100, 1000, 10.000, koliko god treba da jednostavno dijeljenik više ne bude decimalni broj. I onda smo taj zadatak sveli na ono što smo radili u prošloj nastavnoj jedinici. Dakle, 4,2 kad podijelimo sa 0,7 desetinki je isto kao, znači množimo s 10, decimalna točka se pomiče, isto kao 42 dijeljeno 7, pa je to jednako 6. I ovo je princip po kojem ćemo dijeliti brojeve u slučaju da je dijelitelj decimalni broj. U drugom primjeru imamo dva zadatka. Na koliko se paketić od 2 kg može podijeliti 6 kg brašna, a potom vrlo sličan, na koliko se paketića od 0,2 desetinke kilograma može podijeliti 6 kg brašna? Vrlo jednostavno. Pogotovo ovaj A zadatak. Zamislimo da imamo 6 kg brašna i dijelimo ga na paketić od 2 kg. Na koliko smo jednakih dijelova podijelili? 2, 2, 2, to je 6. Ukupno 6 kg, 3 dijela. Kako smo dobili broj 3? Tako da smo ukupnu masu brašna podijelili na masu pojedinog paketića. 6 dijeljeno 2 je 3. I pišemo pisani odgovor. 6 kg brašna se dijeli na 3 paketića od po 2 kg. A B zadatak. Sad su paketići prilično manji. 0,2 kg. Kako ćemo to dobiti? Opet ista računska operacija, dijeljenje. Ukupno imamo 6 kg brašna i dijelimo na paketiće čija je masa 0,2 desetinke. I što smo rekli, kako dijelimo? Ako je naš dijelitelj decimalni broj, jednostavno ćemo pomnožiti i dijeljenika i dijelitelja ili sa 10 ili sa 100 ili sa 1000. Bitno je da jednostavno ovaj naš dijelitelj više ne bude decimalni broj.
Kako se zovu oni brojevi koje sam upravo nabrojio? 10, 100, 1000 i tako dalje. Zovu se dekadske jedinice. Dakle, i dijeljenika množim s 10, dobijem 60 podijeljeno. I dijelitelja množim s 10, decimalna točka pri množenju ide u desno, jer broj postaje veći. I bude iza dvojke, znači to je broj 2. 60 dijeljeno 2 je 30. Evo ga. Isto kao i 6 podijeljeno sa 0,2 desetinke. Znate što? Da biste vi bili sigurni, mi ćemo sada to provjeriti. Idemo zaista pomnožiti. Dijeljenje se provjerava množenjem. Dakle, 6 podijeljeno 0,2 desetinke je 30. Što znači 0,2 desetinke kad pomnožimo s 30, moramo dobiti 6. Pa provjerimo. 3 puta 2 je 6. 3 puta 0 je 0. Idemo dalje. Druga znamenka, 0, 0 puta bilo koji broj je 0, samo nadopisujemo 0. Gledamo ukupni broj decimalnih mjesta u našim faktorima. U prvom jedno decimalno mjesto, u drugom jedno, pa je to ukupno jedno. Znači, rješenje izgleda ovako. 0,6,0 desetinki. Pišemo li mi taj broj na ovakav način? Ne. To je isto što i točno 6. Evo ga, dobili smo rješenje. Znači, odgovor na B pitanje. Na koliko sa paketića od po 0,2 desetinke kilograma može podijeliti 6 kilograma brašna? Odgovor je na 30 paketića. I sad idemo treći primjer. Malo složenije dijeljenje. Umnožak dvaju brojeva. Dakle, kad ih pomnožimo je 57,75 stotinki. Jedan faktor iznosi 1,54 stotinke. Koliki je drugi faktor? I provjerimo množenje. Znači, ako pomnožimo dva broja, možemo ga nazvati prvi x, kao nepoznanica, puta 1,54 stotinke, mi dobijemo njihov umnožak 57,75 stotinki. Što znači da naš prvi broj koji nedostaje ćemo dobiti tako da podijelimo količnik s jednim od faktora, s 1,54 stotinke. Pa krenimo. Pazite, ovo je sad već malo teže dijeljenje. 57,75 stotinki podijeljeno sa 1,54 stotinke jednako je, rekli smo, dijelitelj ne smije biti decimalni broj. Možemo mu decimalnu točku pomaknuti za koliko mjesta u desno? Jedno bi bilo premalo, dva. Znači, množimo sa 100, ali onda moramo i našeg dijeljenika pomnožiti sa 100, odnosno također decimalnu točku pomaknuti za dva mjesta u desno. Jedno, dva. Evo, tu, tu. Znači, kao da dijelimo 5775 sa 154. I sad to dijeljenje znamo. Jel znamo ovo? 5 dijeljeno 154 premalo. 57 još uvijek premalo. 577 dijeljeno 154. E sad, već 154 stane u 577. Idemo procjene. 150 puta 1 je 150. Puta 2 je 300. Puta 3 je 450. Puta 4 je 600. 4 bi bilo previše, znači pišemo 3. I kako se sad ovo množi? Znači, nećemo odmah 3 puta 154. Idemo lijepo. 3 puta 4 je 12, do 17 je 5. Rekao sam do 17, pa pamtim 1. 3 puta 5 je 15 i ona 1, 16. Do 7 ne može, pa opet kažem do 17 je 1. I budući da je ovo bio broj 17, pamtim ovu jedinicu. 3 puta 1 je 3 i ova jedinica je 4. Do 5 je 1. 115 je ostatak. Ono što je bitno, ostatak mora biti manji od dijelitelja. Je. Spuštam sljedeću znamenku. 5. 1155 dijeljeno 154. Sad to može biti 7, 8, 9, 6. Nismo sigurni. Evo, stavit ćemo 7 za probu. Možda bude točno, vidjet ćemo je li točno ili krivo. 7 puta 4 je 28. Do 5 ne može, ali do 35 je 7. Pamtim 3, jer sam rekao do 35. Možemo čak i zapisivati sa strane to. 7 puta 5 je 35 i ova 3 su 38. Do 45 je 7.
Rekao sam do 45, pa pamtim 4. 7 puta 1 je 7 i ovih 4 su 11. Točno do 11 je 0. Odlično. Ostalo je 77. Što se sada događa? Naučili smo u prethodnoj nastavnoj jedinici da je broj 5775 jednak broj 5775 i 0 desetinki. Znači, spuštamo nulu koja se nalazi desno od decimalne točke, pa stavljamo decimalnu točku. I sada imamo 770 podijeljeno sa 154. Pa to bi moglo biti negdje oko 5. Kako ćemo znati je li ovo bilo, je li 7 bilo pogođeno? Znači, naš ostatak je 77, je bio manji od dijelitelja. To je to. 5 puta 4 je 20, do 20 je 0, pamtim 2. 5 puta 5 je 25 i 2 su 27, do 27 je 0, pamtim 2. 5 puta 1 je 5 i ona 2 su 7, do 7 su 0. Evo ga, i ostatak je 0. Podijelili smo. Znači, ako 57,75 stotinki podijelimo s 1,54 stotinke, isto je kao da dijelimo 5775 sa 154. Rezultat je 37,5 desetinki. To je to. Kad kaže zadatak, provjerite množenjem što trebamo pomnožiti. Je li zaista 37,5 desetinki pomnožen sa 1,54 stotinke 57,75 stotinki. Ovo ću ostaviti vama. Uputa, trebamo li pisati ovdje crtu? Ne trebamo, jer množimo sa 1. I zaista će rezultat biti dobar. Evo, to provjerite sami. I na kraju ovog uvodnog dijela zadatak za učenike i roditelje. Pogledajte, vrlo je neobičan. Za ovaj izraz 12 podijeljeno s 1/2, smislite jednu matematičku priču, odnosno smislite zadatak riječima. Znači, sami trebate zadati zadatak i naravno riješiti ga. Rješenje možete pogledati u nastavku i još nekih 10 zadataka malo teških.